hrvatskog vijeća. Ono što i danas možemo reći i ono što jeste najveći problem da mi nakon 30 godina moramo dokazivati da je Hrvatsko vijeće obrane u Bosni i Hercegovini bilo temelj obrane Bosne i Hercegovine, ali isto tako jamstvo opstanka hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Evo, to je nešto što naša borba traje i dan danas, naša borba za jednakopravnošću hrvatskog naroda i 30 godina nakon početka rata traje i utemeljenja HVO, ali s ponosom danas možemo stajati diljem Bosne i Hercegovine na svim našim spomenicima, na mjestima gdje se sjećamo svih onih koji su dali svoje najvrijednije što su imali za hrvatsku opstojnost hrvatskog naroda, to su vlastiti životi. Sjećamo se dugom svih naših žrtava, ali to je također za nas obveza da svi dalje borimo za